Nešto ozbiljno ne valja ovdje u bakinjoj kući. Primijetio sam da se baka ponaša vrlo čudno i zato je moramo paziti. I vidite samo, sada baka razgovara na telefon. Ali s kim to baka razgovara? Ovo nema smisla, pogotovo jer ona nema prijatelja. I pogledajte što baka sada radi. Ona mete pod, ali to je jako čudno. To je stvarno zastrašujuće. Zašto baka ovdje mete ako nema prljavštine za čišćenje? I sada baka dolazi u sobu. Ali što će baka raditi u sobi? I vidite, prijatelji moji, ne mogu vjerovati. Baka je sjela na kauč i uključila televizor. Što se događa u ovoj kući? Siguran sam da baka nešto skriva od nas i otkrićemo što je to. Zato ne smijem skidati oči s bake, čak ni na sekundu. Ali čekaj, gdje je baka otišla? Ozbiljno, otišla je odavde i ostavila televizor uključen. Možda se baka vratila u kuhinju. Idemo provjeriti i... Baka nije ovdje. Ali gdje je baka otišla? Pogledajte, ona je ostavila svoju tavu ovdje. Ali baka nikad ne ide bez te tave. I jeste li uspjeli čuti te zvukove? Navodno, taj zvuk je došao odozgo. I to je jako čudno, pogotovo zato što baka nikad ne ide gore. Idemo, moji prijatelji. Vrijeme je da otkrijemo što baka radi, ali ona me nipošto ne smije vidjeti. Pogledajte, uspio sam pronaći baku. Ali čekaj, kako je baka uspjela popet se tako visoko? I što to radi tamo gore? Vidjeli li ste to, prijatelji moji? Bio sam stvarno u pravu. Baka doista nešto skriva od nas i sada jako se bojim. Mislim da je bolje da stanem s ovom istragom, jer mogu otkriti zastrašujuće stvari koje je bolje ne znati. Ali u stvarnosti ja sam hrabri mačak i ne bih trebao tako lako odustati. Samo nikada nisam osjećao toliki strah u svom životu. Zato vas molim, računam na vašu pomoć. Obećavam da ću istražiti i otkriti što baka skriva od nas ako lajkaš i pretplatiš se na kanal. I jako sam zahvalan na tvojoj pomoći, prijatelju. Idemo sada, vrijeme je da otkrijemo što baka ovdje radi. Ali gdje je baka sada? Čini se da je baka već otišla. Dakle, možemo sada provjeriti što je radila ovdje gore. Pogledajte ovo. Čini se da baka skriva tajni sef. Ali što ona čuva unutar tog tajnog sefa? Mora biti nešto jako vrijedno ili možda jako zastrašujuće. Moramo otkriti što baka ovdje skriva. Imamo samo mali problem. Ovaj tajni sef izgleda vrlo otporan i za otvaranje će nam trebati tajna šifra. I već znam točno tko mi može pomoći otkriti kako otvoriti bakin tajni sef. Idemo! Hej, mali robot, probudi se brzo. Trebam tvoju pomoć. Otkrijem da baka skriva tajni sef gore na katu. I zato sada trebam tvoju pomoć, kako bismo mogli otkriti što baka skriva unutar tajnog sefa. A mali robot mi je upravo rekao da prestanem lagati. Ali robotu, kunem se da govorim istinu. Baka doista ima tajni sef i to ću ti dokazati. Hoćeš li mi sada vjerovati, mali robote? Kao što sam ti rekao, baka ima tajni sef i znam da si jako pametan i samo mi ti možeš pomoći otkriti što imamo unutra. Što kažeš, mali robotu, ako koristiš svoje skenere? Na taj način možemo otkriti što imamo unutar sefa, a da ga ni ne moramo otvoriti. I mali robot mi je upravo rekao da nažalost ne može skenirati ono što baka skriva u ovom sefu. Očigledno, ovo je sef s maksimalnom sigurnošću vrijedan $1.000.000. Ali zašto baka treba tajni sef od $1.000.000? Što ona skriva unutra? Mali robote, već sam shvatio da mi ne možeš reći što je unutra. Ali možeš li smisliti način kako otvoriti ovaj sef? I moji prijatelji, mali robot je rekao da će mi pomoći i sada će otkriti što trebamo da bismo mogli otvoriti ovaj sef. To je to, mali robot je uspio. Pa ajmo sada, moj prijatelju, mali robotu, reci mi što trebamo da otvorimo ovaj tajni sef. A da bismo otvorili bakin tajni sef s $1.000.000, treba će nam 3 stvari
A prva stavka je bakina tava. I druga stvar je bakina zubna proteza. A treća stavka je najteža od svih. Trebamo pramen kose od bake. Pa mali robotu, znači li to onda da ću morati ošišat baku? Sve u redu, mislim da mogu to učiniti, ali bit će pomalo rizično. Zapravo bit će jako rizično. Ali kako to misliš, mali robot? Stavka broj 4, rekao si mi da postoje samo 3 stavke, ali u redu, idemo. Reci mi koja je stavka broj 4? A četvrta stavka je daljinski upravljač televizora bake. Ovo je najteže od svega, pogotovo jer baka stalno gleda televiziju, pa će uzimanje tog daljinskog biti nemoguća misija. Sve u redu, već sam shvatio što nam je potrebno da otvorimo tajni sef od $1.000.000. Zato te molim, mali robote, da me tu pričekaš jer više ne možemo gubiti vrijeme. Pa, idemo! Vrijeme je da nabavimo sve ove 4 stavke. Naravno, moramo biti vrlo oprezni, jer ako baka posumnja u nešto, bit će mi kraj. I pogledajte što imamo ovdje. Ovo je bakina tava. Iskoristit ću trenutak kad je baka rastresena i uzeti ovu tavu sa sobom. Evo ga, robotko! Prvi predmet na popisu, bakina tava. Sada idem potražiti ostale 3 predmete. Moramo uzeti bakin zub i to će biti jako teško, pogotovo jer je zub u bakina usta. I upravo sam dobio sjajnu ideju kako završiti ovu misiju. Samo gledajte što ću učiniti sada. Hej bako, pogledaj što sam ti donio, ukusna hrana. Sad idemo, moram iskoristiti ovu priliku da uzmem bakin zubni aparat. Pogledajte, uspjeli smo. Ali nažalost sada me baka prati s tom tavom, pa moramo biti brzi. I evo mali robote, bakina zubala. Upravo sam nabavio drugi predmet s popisa. A sada idemo na točku broj 3, a to je baka kosa. Ali robozinjo, kako ću uspjeti uzeti bakinu kosu? A mali robot je rekao da je pripremio posebnu stvar za me da uspijem uzeti bakinu kosu. I evo ga, to je mašina za šišanje. U redu, već znam točno što treba učiniti. Da bi uspio ošišat baku, moram čekat savršen trenutak i baka me ni u kojem slučaju ne smije vidjeti, pogotovo zato što je već ljuta na mene. Pogledajte, prijatelji, baka ponovo ide gledati televiziju i mislim da je sada savršen trenutak da baka ošiša kosu. Pogledajte, prijatelji, baka je zaspala dok je gledala televiziju. Idemo sada ošišat ovo kosu i gotovo je. Zapravo, mislim da sam malo previše skratila. U svakom slučaju, trebali smo samo jedan kabel, ali sve u redu, misija je završena. Dobili smo 3. predmet. Gotovo, mali robotiću, zadatak je završen. Ovdje je baka kosa. A mali robot me pitao zašto sam donio toliko kose kad nam je trebala samo jedna vlas. Nažalost, mali robotu, bio je to nesretan slučaj. Ali najvažnije je da smo uspjeli. Ovdje je 3. stavka i na trenutak sam pomislio da je ovo posljednja stavka na popisu, ali sada nedostaje 4. stavka, daljinski upravljač za televiziju. Idemo! Pogledajte, prijatelji, baka spava. Dakle, možemo iskoristiti ovaj trenutak da uzmemo daljinski upravljač. Tako je, uspjeli smo! 4. predmet s popisa. Sada ćemo napokon uspjeti otvoriti tajni bakin sef. Ah ne, izgleda da je baka sve otkrila. Spremno, mali robotu, misija završena. Upravo sam pribavio sva 4 predmeta. Sad moramo biti brzi, pogotovo jer baka već sve zna. A mali robot je upravo rekao da trebam staviti zubnu protezu i vlas kose u tavu. I eto, već smo to učinili. Mali robotić, a daljinski upravljač televizora, što ćemo s tim? Kako to misliš da nam ne treba ovaj daljinski upravljač? I sve što si htio bilo je izvaditi baterije koje su unutra. Ne mogu vjerovati da sam riskirao svoj život samo zbog toga. I pogledajte, moji prijatelji, sada mali robot koristi svoje moći. A pogledajte što je mali Vuk učinio. Pripremio je ključ za otvaranje tajnog trezora. Vrijeme je da saznamo što baka skriva u tajnom sefu. I ne mogu vjerovati da je baka ovdje čuvala novac. I tu je još jedna stvar, izgleda kao mačji zubi. Ozbiljno,
Mačkica je prošla ovuda i zaboravila zube, ali kako? Je li to moguće? Ili možda je baka to učinila? Mislim da ću trebat pomoć